Dragi gledatelji i slušatelji podcasta Povijesna četvrt, dobrodošli u još jedno božićno druženje. Tko je Božić? Ovo pitanje može se učiniti gramatički pogrešnim i besmislenim, međutim, večeras bih želio dati odgovor na pitanje tko je središnja osoba proslave Božića. Može se naime činiti nešto kao samo po sebi očito, naime osim što u hrvatskom i drugim južnoslavenskim jezicima Božić sasvim sigurno označava maloga Boga, odnosno Isusa. Nešto slično i u drugim slavenskim jezicima gdje nazivi za Božić odražavaju Božje rođenje, Kristovo rođenje ili slično. Međutim, ako pogledamo oko sebe u nekako, ajmo reći, popularnoj kulturi, počinje se činiti da Isus sve manje središnja osoba Božića, proslave Božića i uopće shvaćanja Božića. Naime, kako je neko duhovito ovih dana komentirao, Božić se pretvara u rođendansku zabavu s koje je istjeran slavljenik. Slavljenika se u ovom slučaju može istjerati na mnogo načina, međutim ovdje bi se zadržao na onih nekoliko načina koji se tiču povijesti, odnosno nekih od teza o podrijetlu Božića koji imaju svoje navodne korijene u povijesnim izvorima. Naime, kao što su mnogi gledatelji svjesni, internet svake godine sezonski preplavljuju različite teze o podrijetlu Božića, privlačeći mnoštvo gledatelja i sljedbenika. Međutim, treba reći da uglavnom te teze koliko god različite često počivaju na nekoliko temeljnih premisa. Naime, jedna je da postoje neke starije tradicije, starije od kršćanstva, koje je kršćanstvo na neki način otelo i uzurpiralo i da su te tradicije starije, drevnije, na neki način duhovnije i dublje i iz mnogo razloga da ih danas vrijedi obnoviti ili naglašavati. Iako sam se neke od tih pitanja već bio dotaknuo prošle godine u ovoj božićnoj epizodi, čini mi se dakle uz nešto malo preklapanja da možemo tom pitanju dakle dati jedno novo svjetlo. Evo ukratko, dakle, naznačit ću nekoliko temeljnih pozicija ili smjerova iz kojih danas dolaze kritike, dakle, kršćanske naravi Božića. Onda ću dati pregled, da tako kažemo, kandidata za srednje likove Božića i reći nešto o njihovom podrijetlu i problemima njihovog tumačenja kao predčasnika slavitelja, odnosno slavljenika Božića. I konačno evo upozorit ću dakle, na niz problema i razloga koji sugeriraju da te pretpostavke ipak uglavnom nisu utemeljene. Dakle, što se tiče ovih polaznih pozicija, treba reći da među dosta značajnim i glasnim kritičarima Božića danas su različiti kršćani iz zajednica koji se ponekad opisuju kao fundamentalističke ili neki način rubni dio ovog evangelicističkog pokreta i one u stvari imaju svoje korijene u puritanizmu povijesnom 16. 17. stoljeća koji je, kao što ćemo vidjeti, u stvari i doprinio stvaranju neke vrste sekularnog Božića. Njihovi prigovori uglavnom su da Božić i božićna proslava nemaju biblijskog temelja i kao takvi, dakle, oni su dakle božićnog podrijetla, trebalo bi ih izbjegavati. Na potpuno drugačijim pozicijama, ali sa sličnim argumentima, nalaze se oni koje možemo pisati kao novopogane. Naime, unutar velikog pokreta, kako oni to žele, obnove, odnosno ja bih rekao stvaranja, dakle, jedne novopoganske tradicije, postoji jako puno zanimanja za, naravno, predkršćanske običaje i tradicije i oni također naglašavaju ovo da na neki način ovi božićni običaji nisu uopće kršćanski i da su ih kršćani u stvari preoteli, dakle, u ovom aktivističkom spektru, dakle, takvog razmatranja treba na neki način ih vratiti u ono njihovo pravo okrilje. Onda još jedna perspektiva iz koje dolazi kritika Božića, danas sve značajnija i na zapadu, je islamska perspektiva. Naime, islamski pogled na kršćansko shvaćanje utjelovljenja potječe u povijesnom smislu, dakle, iz kršćanskih hereza i u tom smislu je razumljivo da oni odbacuju, dakle, na teološkim osnovama shvaćanje, dakle, proslave Isusova rođenja, pogotovo, dakle, kao Boga. S druge strane, u nekakvom apologetskom diskursu, islamski, dakle, apologeti često se oslanjaju na argumente onih prvih dviju skupina, također naglašavajući da se radi o poganskim, predkršćanskim, dakle, vjerovanjima. Konačno, danas možda i najmanje važan, barem iz naše perspektive na zapadu, je ona perspektiva ateističkog materijalizma, dakle, koji po naravi stvari, odbacujući mogućnost postojanja ikakvoga Boga i osobito, dakle, kritičan prema kršćanskoj tradiciji, je pogotovo kroz ateističke režime 20. stoljeća, da kažemo i fizičkom silom nastojao Božić zabraniti ili s druge strane ga sekularizirati, dakle, pripitomiti. Zanimljivo je da danas tek u režimima poput onoga sjeverno-korejskoga izgleda kao da još ozbiljno shvaćaju dakle, opasnost od Božića i kršćanskih tradicija, pa tako još uvijek ljude tamo hapse, zatvaraju zbog toga, dok čak i u Kini u velikoj mjeri ovaj konzumeristički Božić pomalo, dakle, postaje nekakav dio prihvaćenih tih stvarnosti.
Sad, kao što sam rekao, krenut ću najprije govoreći o ovim kandidatima za središnje likove Božića, od onih možda najmanje vjerojatnih, ali kako bih pokazao spektar likova i strategija kojima su oni nekako kroz različita razdoblja povijesna pokušali se uklopiti u ovu priču. Naime, možda prvi je onaj koji je, pogotovo starijima među nama, dobro poznat, naime Djed Mraz, lik koji se pojavljuje u ambijentu, dakle, Sovjetskog saveza nakon Oktobarske revolucije i najjednostavnije rečeno, očito se radi o nekakvoj vrsti sovjetizirane, dakle, verzije onoga što se na zapadu obično naziva Djedom Božićnjakom. Dakle, i po izgledu, i po karakteristikama i slično. Međutim, ono što je iz ove povijesne perspektive zanimljivo, da su u stvari ideolozi u Sovjetskom savezu pokušavali prikazati Djeda Mraza kao nekakvo drevno slavensko božanstvo, odnosno naglašavali su taj element nekakve vrste autohtonosti predkršćanskog podrijetla. Ono na čemu se to temelji je činjenica da u pučkim predajama u Rusiji, uglavnom u Ukrajini, Bjelorusiji, zabilježen je spomen nekoga lika koji se naziva Morosko, dakle povezan je sa mrazom, hladnoćom i zimom. Međutim, zaista nema nikakvih svjedočanstava da je to ikad bilo božanstvo ili nekakav bog u nekakvom slavenskom panteonu, nego dakle jedan lik povezan kao neka vrsta alegorija zime, hladnoće, koji se ponekad pojavljuje kao, dakle, samo prikaz prirode, a ponekad kao nekakav moralistički lik koji dolazi, kažnjava, nagrađuje i slično. No, ono što sam htio reći, dakle, da nema svjedočanstava o tom liku ranijih od 18. ili 19. stoljeća, što dakako još ne znači da te pučke predaje ne čuvaju i nekakva starija svjedočanstva. Međutim, ono što je ključno za oblikovanje ovoga lika, da bez obzira na te izmišljene ili na neki način nasilno uvedene, dakle, predkršćanske slavenske korijene, manje više Djed Mraz, taj sovjetski, je bio kopija zapadnjačkoga Santa Clausa, dakle, kako bi mi danas rekli, Djeda Božićnjaka, i kao takav imao je eksplicitno, dakle, u stvari antikršćansku, anticrkvenu na neki način funkciju, da zamijeni u stvari sve ovo što je dolazilo sa zapada. On je također naravno nije bio povezivan uz Božić nego uz Novu godinu i to je nešto što, kao što rekoh, stariji među nama, dakle, se još dobro sjećaju, te vrste razdvajanja, pokušaja stvaranja, dakle, neke vrste sekularnog Božića oko Nove godine. Očito danas je on preživio kao kulturni artefakt na područjima nekadašnjeg Sovjetskog saveza, a ako se ne varam i kod nas ga neki zazivaju, odnosno postoji određena vrsta polemike tko je taj lik u crvenom, je li Djed Božićnjak ili Djed Mraz. I sad, spominjući Djeda Božićnjaka, treba reći da je on u stvari središnja osoba ovog konzumerističkog dakle, viđenja Božića, međutim i on ima svoje relativno drevno podrijetlo i kao takav se pojavljuje u ovim raspravama o tom nije li on možda taj lik koji je na neki način stariji od središnje osobe Božića, dakle Isusa, dakle maloga djeteta. Sasvim sigurno, dakle, da je središnja figura koja je doprinijela oblikovanju ideje o Djedu Božićnjaku Sveti Nikola, dakle kršćanski biskup iz 4. stoljeća iz Mire, dakle u Maloj Aziji. Međutim, vidjet ćemo, oko njega se omotalo mnogo toga iz različitih kulturnih krugova, što je doprinijelo oblikovanju ove moderne slike tog sekularnog Djeda Božićnjaka. Ono što je inače, dakle, zanimljivo da osim ove tradicije o Svetom Nikoli postoji još nekoliko tradicija, poput recimo tradicije o takozvanom Ocu Božiću, Father Christmas, koji se pojavljuje na Britanskom otočju i koji je također, dakle, jedan plod na neki način pučke imaginacije, pučkih običaja koji su zabilježeni krajem Srednjega vijeka. Sad možda najegzotičniji, najneobičniji, najmanje vjerojatan kandidat za podrijetlo, dakle, ovoga Djeda Božićnjaka, kojeg sam, dakle, tek nedavno, moram priznati, sam u tom kontekstu otkrio, je ideja da je skandinavsko-germansko božanstvo Odin, ili u starijoj verziji Wotan, u stvari ta nekakva mračna figura koja stoji iza ovoga veseloga djedice. Dakle, Odin je inače poznat kao božanstvo rata, smrti, nevremena i povezan je s takvim elementima. No, ono što treba odmah reći, dakle, da je vrlo slabo dokumentiran, odnosno o njemu ono što znademo iz srednjevjekovnih prepjeva, da tako kažemo, stari germanskih, dakle, legendi. I tako kažem, ti elementi koji su poznati o njegovom identitetu, dakle, u ovom kontekstu se mogu svesti na sljedeće. Dakle, oni koji kažu da je Odin zapravo stoji u podlozi Djeda Božićnjaka, upućuju na to da je on navodno vodio u zimsko doba godine, dakle, u noćima, dakle, te divlje nekakve povorke koje su jahale nebom, nekakvih duhova ili nekakvih preminulih ratnika. Onda spominje se, prilično mi se čini smiješan argument, njegov konj Sleipnir sa 8 nogu kao nekakav prečasnik onih jelena koji će jednog dana vući Djeda Božićnjaka, i konačno spominje se to da je dijelio poklone.
Dakle, osim činjenice da je prikazivan kao starac s dugom bradom, ne vidim koji bi drugi elementi mogli imati ikakve veze i sličnosti sa djedom Božićnjakom. No, s obzirom na ova 3 elementa treba reći sljedeće. Dakle, prvo, nema svjedočanstava u starijoj, toj skandinavskoj književnosti da bi Wotan, odnosno Odin, vodio takove procesije po nebu i one se javljaju kao tek rekonstrukcija onog što je sačuvano u folklorističkom materijalu, dakle i naravno popularizirano tek od 19. stoljeća kroz dijela poput ona braće Grimm. Osim što očito, dakle, 8 nogu leteće konja nema veze s jelenima, treba naglasiti da jeleni kao ikonografski element koji dolazi uz ovoga božićnog lika u crvenom, dakle, se pojavljuju tek u 19. stoljeću i to čini se da je točno moguće odrediti. Jedan ilustrator 1821. po prvi put prikazao jelena kako vuče ove sanjke. I konačno ovo što se tiče dijeljenja darova za Odina je, čini mi se, potpuno besmisleno, jer narav poklona koje Odin u mitologiji dijeli su pokloni koje daje muškarcima koji će poginuti u boju kako bi njihove duše dobio za svoju vojsku, za dakle onaj konačni obračun i nema nikakve veze sa dječicom i nešto slično. E sad, što se tiče dakle drugih likova koji se tu povijesno pojavljuju, imamo recimo korijene djeda Božićnjaka kao neku vrstu protestantskog supstituta za Svetoga Nikolu. Naime, premda se u literaturi naglašava jako ovaj Sveti Nikola, čini mi se da je ovaj britanski djed Božićnjak, odnosno Father Christmas, također jedan interesantan lik. Naime, on se po prvi put pojavljuje negdje krajem srednjega vijeka u jednoj pjesmi iz 15. stoljeća gdje se spominje kao Sir Christmas, koji najavljuje Isusov dolazak i kaže svojim gledateljima, odnosno čitateljima, veli: veselite se, Isus se rodio. Dakle, radi se o jednoj alegorijskom liku koji predstavlja Božić kao vrijeme godine i nešto slično. Ono što se događalo na britanskom otočju s ovim likom je bilo to da je on poprimao različite oblike i s vremenom je dakle postao nekakvo veselo alegorijsko biće koje sugerira, dakle, odnosno personificira, dakle, ove neobuzdane zabave oko Božića. Kao takvoga protestanti, odnosno puritanci, su ga u 17. stoljeću htjeli zabraniti i možemo reći da tamo negdje 1647. čak je parlament konkretno donio odluku protiv proslave Božića i spominjanja ovoga lika. Nešto ranije svjedočanstvo o tomu da se lik na neki način pokušao braniti od te kritike nalazimo u drami Bena Johnsona, koja je 1616. bila izvedena na Britanskom dvoru, gdje kaže taj lik koji se naziva Stari Božić, dakle znamo da ima i žene i djecu, kuca na vrata i kad ga ne žele primiti, on kaže da je dobar protestant kao i ostalom svi iz njegove župe i neka ga se primi na tu zabavu. Uglavnom, treba reći da nakon kraja građanskog rata, koji je bio i sukob oko Božića, među ostalim, nakon 1660-ih u Britaniji je dakle ovaj lik toga oca Božića u različitim dakle oblicima postao vrlo popularan. I sve do 19. stoljeća igrao je važnu ulogu u pučkim običajima, tim različitim veselicama vezanim uz Božić. Inače, Ronald Hutton, jedan od stručnjaka za predkršćansko poganstvo britanskog otočja, kaže ovako ukratko za njega, da je on bio dio svijeta odraslih, da je personificirao gozbe igre i nije imao nikakve veze sa darovima i nisu ga tretirali s puno poštovanja, jer je općenito bio neka vrsta burleskne figure zabave. Dakle, to je nešto što će se u 19. stoljeću, krajem 19. stoljeća promijeniti. I sad konačno dolazimo do onog središnjeg lika koji je zapravo dao kostur i osnovu za lik djeda Božićnjaka, to je naravno Sveti Nikola iz Mire. Naime, nasuprot besmislenim pretpostavkama o vezi između Odina ili još, čini mi se, čudnije keltskih nekih božanstava i toga djeda Božićnjaka, ključnu ulogu sigurno je dakle igrao ovaj svetac. Naime, srednjovjekovne legende koje pripovijedaju o njegovim dobrim djelima, onom tajnom darivanju mira za siromašnim djevojkama i slično, dakle učinile su ga vrlo popularnom figurom, čiji se među ostalim blagdan slavio početkom 12. mjeseca. Dakle, evo, u tom smislu upravo iz srednjovjekovnih hagiografskih legendi nastaje ova neka vrsta slike toga Svetoga Nikole kao zaštitnika djece, mladih, nekoga koji donosi darove i konačno koji kao biskup je donio temelj te ikonografije, da tako kažemo, djeda Božićnjaka. Znači, 3 su ta temeljna elementa: biskupska ikonografija, darivanje i zaštita djece ili nekakvih nezaštićenih. Uglavnom, možemo reći da je s vremenom njegovo liturgijsko štovanje izblijedilo izvan katoličke crkve i dakle na drugi način pravoslavnih crkava, tako da upravo su predodžbe o njemu u svojoj nekakvoj vrsti sekularizirane, izblijedile verzije postale temelj za oblikovanje onoga lika djeda Božićnjaka. Znači, da tako kažemo, Sveti Nikola je kroz filter protestantske kritike, neki način sekularizacije, evoluirao u moderni lik djeda Božićnjaka. E sad, kako se to dogodilo? Najčešće se kaže da je u nizu
Nizozemskoj bio vrlo krajem srednjeg vijeka jako rasprostranjen kult Svetoga Nikole sa čitavim nizom festivala, odnosno sajmova vezanih u Svetog Nikolu procesija, i da je tu upravo kritika ova protestantska, odnosno puritanska, na neki način ga istisnula iz one središnje crkvene uporabe, a onda bi nizozemski doseljenici u SAD-u te tradicije prenijeli i sačuvali, dakle, u novome kontekstu. Inače, interesantno, u Svetog Nikolu se javlja i čitav niz likova. Moram priznat, čudi me da se češće ne naglašava taj element u ovakvim pokušajima traženja poganskih korijena. Naime, uz toga Sinterklasa ili Svetog Nikolu, dakle, javljaju se Krampus i različiti drugi likovi, kao taj nekakav dlakavi Nikola, Knecht Rupert i nekakvi drugi srednjovjekovni likovi, dakle, iz pučke imaginacije. Inače, što se tiče SAD-a, znamo da je 1809. godine Washington Irving, koji je bio poznat i važan i za, na neki način, utemeljenje ikonografije onoga Halloweena, u jednoj svojoj priči ispričao o tom kako stari Nizozemci pričaju priče o tom kako se Sveti Nikola, koji dolazi u sanjkama, ispušta kroz dimnjak, ulazi u kuće i slično. Danas folkloristi nisu baš sasvim sigurni u koliko je mjeri to bila istina, ali činjenica da je s početkom 19. stoljeća počela velika obnova na neki način zanimanja za ovoga Svetoga Nikolu, i oni u obliku, dakle, toga Santa Clausa sad u promijenjenom, dakle, s promijenjenim imenom, prvo u New Yorku, na istočnim dijelovima, dakle, SAD-a, a kasnije se proširio i drugdje, postao na neki način te nekakav središnji veseli lik. I sad ono što se s njim tu dogodilo je vrlo važno, da je 20. godina u New Yorku, vrijeme, dakle, krize i teških, dakle, socijalnih uvjeta, na neki način izdavači koji su ga prikazivali, dali pisati o njemu, naglašavali su prije svega ove neke, da tako kažemo, pitome elemente te predaje, tako da on postao prijatelj djece i na neki način uklopljen je u cijeli taj obiteljski ambijent. Ono što je još možda zanimljivo da ovaj Santa Claus, dakle, američki, dolazi u Englesku tek u drugoj polovici 19. stoljeća i neko vrijeme u Engleskoj su čak i folkloristi zbunjeni jer se pojavljuju dva lika. Taj američki Santa Claus kao Sveti Nikola koji je napravio krug i s druge strane onaj njihov Father Christmas kao dio lokalne te pučke tradicije. Dakle, možemo reći da do 1880-ih oni su se spojili u jedan lik i onaj Father Christmas, prije neobuzdani zabavljač, galamđija, šaljivac, dakle, postao ovaj pripitomljeni američki Santa Claus. Zanimljivo, kaže jedan čak folklorist, veli, opisuje da ljudi ostavljaju čarape u koje žele dobiti poklon, ali veli, nisam od nikoga uspio saznati odakle dolazi Santi Claus, dakle, lik čijemu je podrijetlo nije bilo poznato. Evo, rekavši sve ovo zajedno, treba reći da, govoreći o ovim likovima djeda Božićnjaka i njegovim navodnim ili stvarnim prečasnicima, uvijek se radi o sekundarnim likovima ili nekoj vrsti supstituta u ovome božićnom paketu, i kao takvi oni zaista jesu ušli u božićne običaje tijekom srednjega vijeka, ali često ne kao nekakva poganska božanstva, nego kao na neki način likovi koji su dio cijelog tog pučkog ambijenta gdje se miješaju predkršćanske tradicije, kršćanski običaji i među ostalim sasvim prizemne, dakle, ljudske strasti. I ono što je možda jedan interesantan poučak, na neki način protestantski puritanci koji su prognali svece, među ostalim i Svetoga Nikolu, i na neki način pročistili ovu srednjovjekovnu tradiciju, stvorili su neku vrstu kulturnog vakuma u kojem su se onda upravo počeli pojavljivati ovako novi sekularizirani likovi, tako da, drugim riječima, ovo puritansko uništavanje srednjovjekovne tradicije i pobožnosti, ajmo reći, na drugom štapu doprinijelo sekularizaciji i zapravo je pripremilo teren za nastanak ispraznog konzumerističkog Božića, koje opet upravo u tom, ajmo reći, puritanskom, protestantskom spektru danas mnogi kritiziraju. No, evo, sada se vratimo na onu raniju fazu. Znači, rekavši sve ovo zajedno, utvrdili smo da svi ovi likovi koji na ovaj ili onaj način su se prilijepili uz Božić, u stvari ne dovode u pitanje ono esencijalno što je u vrijeme kristijanizacije Europe već sasvim sigurno bilo oblikovano, a to je temeljna vjerovanja, dakle, i manifestirana kroz liturgijske i paraliturgijske razne pobožnosti koja se tiču Božića. Spomen Svetog Nikole vodi nas u 4. stoljeće, dakle, i u doba kad se pojavljuju prva eksplicitna svjedočanstva o proslavi Božića. Dakle, unutar rasprave o podrijetlu Božića, tu se javlja niz teza koje u principu se mogu svesti na sljedeće. 25.12. je bio blagdan vrlo važan za neke predkršćanske poganske religije i kršćani su ga na neki način uzurpirali. Tko su kandidati koji su bili navodno to božanstvo koje se štovalo na taj dan? Prvi koji se spominje sigurno je Sol Invictus, dakle nepobjedivo sunce, i niz božanstava s njim vezanim.
Na čemu počiva taj argument? On počiva na pretpostavci da je Sol, dakle, neko drevno rimsko božanstvo koje se slavilo, dakle, u to zimsko vrijeme i onda koje bi kršćani, želeći na neki način dodvoriti se poganima, su na neki način preslojili. Međutim, postoji problem što najstarije svjedočanstvo o tom Solu jasno sugeriraju da zaista je bio jedno manje božanstvo koje je imalo svoja dva hrama, dakle, u Rimu, vezalo se uz štovanje, dakle, mjeseca i sunca, međutim, njegove proslave su bile u kolovozu. I sasvim očito da je bio na neki način poljoprivredno božanstvo vezano sa tim suncem. I ono što je još važnije, njegov kult je do 2. stoljeća izgleda bio zamro. Međutim, ono što se dogodilo u 3. stoljeću je ovdje osobito važno. Naime, niz vladara je pokušao obnoviti taj kult, međutim, nije da su obnovili stari kult, nego su u stvari donijeli novi istočnjački kult, inspiriran nizom sunčanih božanstava na Bliskome istoku. Tako važnu ulogu imao recimo car Heliogabal ili Elagabal, koji je u stvari bio nasljedni svećenik boga toga Elagabala, dakle, u Emesi, koji je pokušao stvoriti jedan novi carski kult koji će ujediniti carstvo. On je čak 221. godine preuredio Jupiterov hram i preuredio ga, dakle, u hram ovog nepobjedivog sunca na Palatinu. Međutim, kako kaže njegov zemljak iz Sirije, povjesničar Herodijan, kaže, on je u svakom pogledu bio jedan praznoglavi mladi idiot i godinu dana nakon što je pokušao svrgnuti, dakle, vrhovno rimsko božanstvo, njegovi pretorijanci su ga ubili. Znatno važniji od Elagabala je, dakle, Aurelijan, car za kojega znamo da je 70. godina 3. stoljeća dao napraviti veliki hram isto ovome nepobjedivom suncu i u njegovo vrijeme, kaže se, blagdan 25.12. dakle, dobio onu svoju formalnu, dakle, težinu kao blagdana nepobjedivog sunca. Znači, sigurno znamo da je on bio štovatelj nepobjedivog sunca, znamo da je dao sagraditi taj hram, znamo da je promicao njegov kult, međutim, ovo da je 25.12. bio dan njegova štovanja, u stvari nije potvrđeno prije sredine 4. stoljeća. Ono što je zanimljivo, dakle, da je dokument u kojem se po prvi put spominje 25.12. veže uz pridjev Invictus, dakle, nepobjediv, je ujedno i prvi dokument u kojem se čak na 2 ili 3 mjesta pojavljuje spomen da se na taj dan rodio Isus u Betlehemu, dakle, u Judeji. Dakle, koji bi bili problemi s time? Što solsticij nije bio u Rimu tradicionalan i važan blagdan, na taj dan sve do kasnog 3. ili početka 4. stoljeća nije bilo nekakvih posebnih proslava. Osim toga, solsticij je kao izračun na 25.12. se pojavio tek od vrijeme 1. stoljeća prije Krista, dakle, ove julijanske obnove kalendara, tako da u stvari ostaje jako i neriješeno i otvoreno pitanje je li taj predkršćanski sloj u stvari utjecao na kršćanstvo, odnosno, što se čak čini vjerojatnim, da je možda već kršćansko vjerovanje utjecalo na to da su carevi pokušali ga preslojiti nekakvim antikršćanskim novo stvorenim, dakle, kultom ovoga Sola. Nešto slično vrijedi, dakle, i za Mitru, još jedno božanstvo povezano na neki način uz sunce. Osim što, dakle, oko štovanja Mitre ne postoji nikakav konsenzus, točno i odakle je došao, znamo da krajem 1. kroz 2. stoljeće se njegov kult proširio, međutim, radilo se o jednom vrlo elitističkom zatvorenom kultu i dosta je teško razumjeti kako bi to kršćani željeli ga oponašati ili nešto slično. Što više, prva eksplicitna svjedočanstva o kultu Mitre dolaze iz pera kršćanskih autora koji kažu da ti mitraisti oponašaju kršćanske misterije. I konačno, onaj mit o tomu da je Mitra rođen 25.12. jednostavno nije točan, počiva na, dakle, čitavom nizu pretpostavki o pretpostavkama od pretpostavkama s obzirom na također pretpostavljenu vezu sa štovanjem ovoga nepobjedivog sunca. Evo, sve u svemu, dakle, govoreći o tom rimskom bogu sunca, treba reći da nema svjedočanstava koji su stvari starije od kršćanskih svjedočanstava u utemeljenju Božića. Nešto slično zapravo na drugačiji način može se reći i o pretpostavljenoj vezi između Božića i Saturnalija, dakle, blagdana boga Saturna, koji mi se čini da ne treba previše obrazlaganja. Naime, Saturnalije, osim što jesu bile vesele proslave u 12. mjesecu, one u stvari su se slavile prije Božića, nikad nisu bile eksplicitno vezane uz 25.12. već uz, dakle, 17., 18., 19. prosinca i u svojem najdužem trajanju su se protegli sve tamo negdje do 23. Dakle, nema sumnje da su ove vesele proslave bile vrlo popularne u Rimu i kao što su neki još u ranom srednjem vijeku zabilježili, uočili, Rimljani i dalje nastavljaju pod navodnicima slaviti Saturnalije, ali radi se više o karnevalskim običajima protiv kojih je crkva uvijek protestirala i ne može joj se staviti na teret da je na neki način podupirala ili kopirala, dakle, taj običaj.
Evo, dakle, nasuprot svemu tomu treba reći, sad da ne idem na široko, da je vrlo jasno danas utvrđeno da su kršćanski autori već početkom 3. stoljeća, neki od njih držali 25.12. danom Isusova rođenja. Činjenica je da se Božić tada nije osobito bogato, na neki način liturgijski proslavljao. Proslava utjelovljenja i objavljenja Kristova svijetu, dakle, bila je više vezana uz Epifaniju, dakle, bogojavljenje. Međutim, činjenica jest da je 25.12. kao datum prvenstveno plod spekulacije i istraživanja kršćanskih autora koji su na različite načine pokušali izračunati vrijeme Isusova rođenja. Učinili su to na 2 načina, ili računajući od postanka svijeta ili na temelju rekonstrukcije vremena začeća rođenja Ivana Krstitelja, što možemo reći iz naše perspektive možda nisu sasvim uspješna, uvjerljiva tumačenja, ali u svakom slučaju spadaju na neki način na unutar kršćansku i definitivno racionalnu perspektivu. Evo, dakle, rekavši sve ovo zajedno, možemo zaključiti da prvo što se u svim ovim pokušaju da se sve ove kandidate ugura kao prečasnike ovoga Božića, postoji protuslovlje. Naime, ovi različiti europski likovi kronološki se pojavljuju puno nakon vremena kad je već ustanovljeno i vrijeme proslave dakle Božića. Isto tako, čini se da je veliki problem u ovim povezivanjima u tome što se podudarnosti nekih elemenata miješaju sa uzročno-posljedičnim vezama. Što se pak prigovora tiče da je Božić postao isprazan i konzumeristički blagdan, to sasvim sigurno stoji, ako pod Božićem podrazumijevamo sve ono što se događa na neki način izvan crkvenog ambijenta i ovoga vjerskog ambijenta. I u tom smislu, bilo Kinezi, bilo muslimani koji kritiziraju Božić, ako je Božić zaista to što se događa na štandovima, vjerojatno su u pravu da se radi o jednom hedonističkom, konzumerističkom blagdanu. Isto tako, protestantski kritičari koji na neki način protestiraju i kritiziraju sve ove sekularne običaje, vjerojatno su donekle u pravu da oni zaista nemaju niti crkveno tradicionalno utemeljenje, a još manje, dakle, ovo svetopisamsko. No, na kraju bih rekao da živimo u srećom dovoljno slobodnom svijetu, da na neki način svako može izabrati što će Božić biti za njega i koja perspektiva Božića će biti prevladavajuća. Kako kaže Sveti Pavao, postoje ljudi kojima je Bog njihov želudac, takvih nikad nije manjkalo i to je vjerojatno temelj objašnjenja za mnoge od ovih raskalašenih običaja koji su se vezali uz Božić. Kako god bilo, ispod ovih svih tradicija i naslaga sasvim sigurno stoji činjenica da su prvi kršćani, vjerujući dakle da spasenje dolazi od Boga koji se utjelovio u Isusu, ispunili dakle svojim očekivanjem ono što su proroci navijestili, među ostalim i onim lijepim riječima proroka Izaije koji kaže: narod koji u tmini hodio, svjetlost vidje veliku. Evo, tim riječima želim vam svima miran i blagoslovljen Božić.